Dobra večer, patnički narode. Velike su tvoje boli i patnje i stradavanja samo zato što želiš biti vjeran istini i pravdi. Samo zato što želiš biti slobodan i svoj na svome. Ti, narode moj, bivaš na svakovrsne načine zlostavljan, ponižavan, proganjan i ubijan. U ovim teškim danima tvoja je bol ogromna i duboka. U ovom zvjerskom ratu, u ovoj mržnji, naš neprijatelj je opsjednut đavolskim namjerama. Njemu ništa nije vrijedno ni sveto, osim njegove umišljeno bahate veličine. Taj bezdušni neprijatelj ima jedno jedino i isključivo uporište u razornom i ubojitom oružju. Svi to već vidimo i od svega toga užasne posljedice snosimo. Neprijatelju smeta sve što je hrvatsko i katoličko. On bi htio na našoj pradjedovskoj baštini graditi za sebe i naseljavati isključivo svoje. Kao ljudi i Bogu odani vjernici, u ovim patnjama mi se često pitamo: zar će neprijatelj pobijediti? Zar smo osuđeni na propast? U našim svakodnevnim stradavanjima čini nam se da smo ostavljeni od Boga i od svijeta. Izgleda nam kao da nas nitko ne razumije i da nam nitko ne želi pomoći. Da li je to baš tako? Nije lako odmah naći čvrsto uporište iz kojeg bi prostrujila snaga obrane i životne snage za naprijed, za konačnu pobjedu. Slobodni i demokratski svijet je prespor. On ima svoje načine i svoje putove. Eto, morali smo do sada toliko pretrpjeti da bi se tom svijetu ipak otvorile oči. Svijet je sada konačno na našoj strani, jer mu je postalo jasno da želimo biti slobodni, a ne robovi, da želimo biti ljudi, a ne bahati osvajači i koljači. Mi smo se morali kroz ogromne patnje i stradavanja dokazati i potvrditi da se razlikujemo od svojih neprijatelja po veličini i dostojanstvu svoje čovječnosti i religioznosti. Baš u tome je temelj i našeg pouzdanja, naše vjere i nade da nas neće ni sam Bog napustiti, već da će kroz mnoštvo svojih raznolikih načina konačno ukrotiti i slomiti neprijateljsku silu. Pred nama je još uvijek mrkla i vrlo neizvjesna noć. Nećemo očajavati. Ako bude trebalo, mi ćemo spremno i umrijeti, da bi kasnije u slobodnom Dubrovniku i samostalnoj Hrvatskoj živjele naše buduće generacije. U toj vjeri i nadi naši strahovi postaju manji. S vama, dragi Dubrovčani, kao i s čitavim hrvatskim narodom, suosjeća i pati vaša crkva. U zajedništvu s njom i s vama želi vam mirnu noć i kakav takav san vaš fratar Dominikanac Ivo Martinić.